Znači, negdje kraj 90-ih smo Nataša Rajković i ja napravili u Varaždinu, HNK Varaždin, jednu predstavu koja se zvala Promatranja, koja je zapravo nekakav prva projekt koji smo radili na način na koji smo onda radili idućih 15 godina. I ta je predstava ostavila, mislim, imala jedan dosta dobar odjek i zapravo na neki način utemeljila princip kojim ćemo raditi kasnije. I kao logičan nastavak tog rada, zapravo kad smo razmišljali gdje bismo dalje nastavili, ITD je bio na neki način logičan izbor zbog uopće koncepta tog teatra i zapravo cijelog prostora SC-a, koji već po nekakvom, po svojoj, dakle, nekakvoj povijesti i po tome kako je koncipiran, odudara od nekakvog građanskog klasičnog kazališta, puno više je u nekom alternativnom smislu usmjeren. Ono što je ITD danas zapravo je samo faktički radikalizirao upravo te dakle, elemente o kojima sam govorio i postao jedan prostor, jedan poligon za upravo propitivanje kazališta na raznorazne načine. I što je još važnije, prostor gdje puno novih mladih ljudi koji tek izađu sa akademije ili ne samo sa akademije, mogu raditi svoje prve stvari. Znači, dragi moji ljudi, prijavite se na Lab ITD.